Otoci su inače, kaže da su žedni i da je voda nešto što je neophodno potrebno za razvoj otoka. Zadnjih nekoliko godina smo bili na granici iskoristivosti kapaciteta koje smo imali i zato je prije jedno 3-4 godine pokrenut projekt postavljanja novog podmorskog cjevovoda. Inače, za istočni dio otoka Hvara se sada radi projektna dokumentacija. Upravo se završavaju projekti cjevovoda, odnosno vodoopskrbnih objekata od Jelse do Poljica, a nakon toga će se raditi i projekti od Poljica do Sućurja. Projekt polaganja cjevovoda dugog 5500 metara rađen na način da se cijevi prvo dovode iz njemačke tvornice Mannesmann u sekcijama od 16 metara. U Splitu se te sekcije zavaruju i izoliraju spojevi dakle, u kampadama od 300 po 320 metara koje se onda tegle u ovu našu prelijepu uvalu Oskorušica gdje će se znači, kampada po kampada opet zavarivati u jednu recimo kobasicu koja će se vući prema otoku Braču. Pa malo za dočarati nekakve količine, cjevovod koji se sada povlači je 3,3 puta većeg poprečnog presjeka nego što je ovaj postojeći. Cijeli projekt postavljanja podmorskog cjevovoda će koštati nešto preko 25 milijuna kuna neto, dakle plus PDV. On se financira na način da u neto iznosu sudjeluju Hrvatske vode sa 90%, 10% sudjeluje u tome Hvarski vodovod, odnosno svi ljudi sa otoka Hvara kroz namjenski dio cijene vode. Ronije su stišli na pozicije, bagje se namješta pa ćemo onda... Momčak. Označi! Božinović, stacionaža. 93 metra. U2, U3 kontrola. U2 dira se. U3 pod murom je Romioc.
sada na kraju kad je cijev izronila iz mora i to uoči ulaska u Europsku uniju, samo dan prije toga. Ja sam zaista presretan. Ovo je jedan, ja bih rekao, za vodoopskrbu otoka Hvara od povijesnih trenutaka. Naime, prvi i istinski povijesni trenutak vodoopskrbe otoka Hvara je bilo kad je voda dovedena na otok, a to je bilo 1986. Ovo je, čini mi se, drugi povijesni trenutak u vodoopskrbi kad se sa kvalitetnom cijevi daleko većeg profila povezuje otok Brač i otok Hvar. Sve je funkcioniralo i na kraju cijev je izišla. I nadamo se za 15 dana, 20 da će voda poteći. I evo, nakon 2 mjeseca i 6-7 dana, ova prva cijev koja je zaronila u Skorušicu je došla do druge strane. I sa 80 litara u sekundi Hvar će preći na 140 litara u sekundi, što se iz brojaka vidi da će biti dovoljno količine za duži niz godina. Ove godine će prvi put sa kopna dobiti vodu otok Lastovo, otok Vir i Ilovik. Radi se vodovod za otok Mljet i na projektima desalinizacije bočatih voda ili mora.